Iako je niza krastom, Luka Modrić je svojim izuzetnim nogometnim vještinama izrastao u najvećeg hrvatskog sportaša u novijoj povijesti. Stoga vrijedi se prisjetiti kako je tekao njegov put od rodnog zadra do svjetske slave. Luka Modrić rođen je 1985. godine u Zadru, te je prvih pet godina svog života proveo u malom mjestu Modrići nedaleko grada Obrovca. Upravo u ovom periodu je nastala viralna slika malog luke kako čuva ovce što pokazuje da je obitelj već od njegovih ranih godina usadila mu radne navike koje su mu pomogle u njegovom kasnijem putu. Vrijedi napomenuti da je Luka dobio ime po djedu cestaru koji je radio na održavanju državnih cesta dok su mu roditelji zarađivali za život po raznim obrovačkim poduzećima prije nego što se dogodila srpska agresija na Hrvatsku. Djetinstvo jednog od najboljih nogometaša današnjice bilo je izuzetno teško s obzirom da se za vrijeme domovinskog rata selo Modrići našlo na udaru srpske vojske te je 18. prosinca 1991. godine Modrićev djed Luka Mučki ubijen. Zbog srpske agresije i opasnosti po život preostali dio obitelji Modrić bio je prisiljen otići u zadar gdje su kao prognanici bili smješteni u hotelu Iž. Upravo u vrijeme domovinskog rata, Lukin otac Stipe počinje raditi u Hrvatskoj vojsci. Budući da je obitelj živjela u hotelu Iž, koji se nalazi blizu nogometnog stadiona Stanovi, odlučuje upisati malog Luku u nogometnu školu NK Zadra, gdje počinje sportski put najvećeg hrvatskog virtuoza s nogometnom loptom. Mali Modrić je u svojim osnovnoškolskim danima bio veliki navijač Hajduka, te kad je imao 14 godina, odlučio je ići na probu u slavni splitski nogometni klub. Međutim, u NK Hajduku, takozvana struka procijenila je da najbolji hrvatski igrač svih vremena nije perspektivan, te se on vratio u zadar. Ova situacija s mandrilima iz Splita nije pokolebala Luku Modrića. On nastavlja trenirati jednako predano kao i prije te već s 15 godina prelazi u Dinamo. Upravo Zagrebački klub na čelu sa Zdravkom Mamićem daje priliku ovom mladom talentu da ostvari svoj puni potencijal. U Dinamu prve tri sezone nastupa za kadetsku i juniorsku momčad, nakon čega odlazi na posudbu u Zrinski iz Mostara, gdje se zadržao jednu sezonu u ljeto 2004. godine otišao je na posudbu u Zaprešički Inter, gdje je u jesenskom dijelu skrenuo pažnju na sebe, što je rezultiralo odlukom uprave Dinama da ga vrati s posudbe i priključi prvoj momčadi. U prvoj pravoj sezoni sa zagrebačkim plavima Modrić se nije uspio prometnuti u standardnog prvotimca, te u toj sezoni Dinamo osvaja tek sedmo mjesto u domaćem prvenstvu. Ovaj veliki neuspjeh je potaknuo zdravka Mamića da napravi velike promjene u igračkom kadru, što Luka koristi na najbolji mogući način. Luka je u Dinamu sljedeće tri sezone odigrao 126 utakmica i postigao 33 pogotka uz bezbroj asistencija. S Dinamom u ovom razdoblju osvaja sve što se moglo osvojiti, te 2007. postaje kapetan zagrebačkih plavih. Na ljeto 2008. Modrić ostvaruje više milijunski transfer u engleski Tottenham Hotspur, koji ga je platio rekordnih 17 milijuna funti. U četiri sezone za londonski klub odigrao je 159 susreta, te se istaknuo kao jedan od ključnih igrača Tottenhema, što mu u ljeto 2012. osigurava transfer u Real Madrid, koji je za Modrićevu kupnju potrošio čak 33 milijuna funti. Upravo u Real Madridu naš Luka postaje mega zvijezda i uz Cristiana Ronalda on je u tom periodu najbolji igrač kraljevskog kluba. S ovim klubom je bio pobjednik Lige prvaka, Europskog superkupa, svjetskog nogometnog klubskog prvenstva, Kupa kralja i superkupa, te je više puta izabran u najbolju postavu Lige prvaka. Paralelno uz igranje za klub, nastupa i za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, te je pet puta izabran za hrvatskog nogometaša godine, dok je nogometnog Oskara dobio četiri puta, što dovoljno govori koliko je cijenjen u svojoj domovini. Najveći uspjeh Luka Modrić je ostvario 2008. godine kada je s hrvatskom nogometnom reprezentacijom osvojio srebro na svjetskom prvenstvu u Rusiji, što je najveći uspjeh hrvatskog nogometa ikad. Osim toga, Luka je bio proglašen i najboljim igračem svjetskog nogometnog prvenstva u Rusiji, te je dobio zlatnu loptu kao najbolji europski igrač te sezone, što nijedan drugi hrvatski nogometaš osim njega nije ostvario u povijesti. 2022. na svjetskom prvenstvu u Kataru predvodio je nogometnu reprezentaciju do trećeg mjesta, što ga upisuje u anale kao najuspješnijeg kapetana u povijesti hrvatske nogometne reprezentacije. Luka Modrić zbog svojih nogometnih vještina, ali i zbog skromnosti koju pokazuje izvan terena, trenutno je jedna od najpoštovanijih osoba u Hrvatskoj, te će njegovo ime zauvijek ostati zapisano u povijesnim knjigama lijepe naše.